Ne, znači Montevideo i Buenos Aires. Ali je... Hvala na. Danas smo evo 24 godine od kada je preminuo prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, ovdje na Mirogoju, položili vijenac i zapalili svijeće prvom hrvatskom predsjedniku, čovjeku koji je u prijelomnim trenucima i za svijet i za Europu, isto tako za Hrvatsku, prepoznao trenutak, bio predvodnik ključnih procesa u kontekstu demokratskih procesa na području srednje i istočne Europe, osnovao Hrvatsku demokratsku zajednicu, dobio veliko plebiscitarno povjerenje hrvatskog naroda na prvim demokratskim izborima 1990. godine i potom predvodio Hrvatsku u tim posebnim, jedinstvenim i neponovljivim 90. godinama, kada je hrvatski narod ostvario svoj san o svojoj državi, svojoj slobodi, međunarodnom priznanju, oslobađanju okupiranih područja, članstvu u narodima, organizaciji za europsku sigurnost i suradnju, Vijeću Europe, zacrtao plan gradnje institucija, europeizacije zemlje, uspostavljanja slobodnog tržišta. I danas sa vremenskim odmakom možemo itekako biti svjesni i zahvalni uloge predsjednika Tuđmana u stvaranju suvremene hrvatske države i svemu onome što je postavilo temelje ovoga što danas, dosta godina kasnije, i kao svojevrsni politički nasljednici, kao današnji političari sa povjerenjem hrvatskog naroda, činimo za dobrobit hrvatske države, hrvatskog naroda i uvjetima brojnih kriza, ali i u okolnostima sustavnog ostvarivanja strateških nacionalnih ciljeva. Zato mu još jednom hvala za sve što je učinio za hrvatsku domovinu.